večer. Hvala tu. Stisni, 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 Bero. Može to. Sad. Može, može. Čekaj još malo. Samo. Ovo je fond fotografije. Evo i ovdje još malo. Još malo, još malo, još malo. Skinimo maske. Može? Evo, kako je bilo glasovati pod ovim posebnim epidemiološkim mjerama i uputama? Kratko. Dakle, brzo je to išlo, prema tome pozivam sve građane naše zemlje da se danas odazovu na birališta. Izuzetno je važno, izađite na birališta u što većem broju. Danas se odlučuje o vašoj sudbini, o sudbini vaših obitelji, o budućnosti naše zemlje. Svaki glas je bitan, ne bacite svoj glas i ne dajte da neko drugi odlučuje umjesto vas. Ponudili smo jasnu alternativu, jasan smjer i jasnu viziju budućnosti. Jeste